nije realno, dakle prvo nije realna većina koja je dvotrećinska, jer će se opet htjeti istrgovati. Ljudi su katkad neopisivo kvarljiva roba. Neopisivo. Imate ljudi koji su kao sardine, imaju neograničen rok trajanja. Bez obzira što danas na sardine stavljaju rok trajanja, but don't be confused, da. Sardina traje vječno, posebno jadranska, ako je dobro pakirana. Međutim, ljudi su takvi i kad ih ponovno, dakle, ponovno će netko htjeti svoje ljude. Ali moji ljudi su ljudi koji rade svoj posao, ako su uopće moji ljudi, i koji sa mnom ne plotiraju i ne rade zavire. Jer imaju i osjećaj osobne slobode i časti. Bez tog nisi čovjek. Dakle, ne mogu doći svojom pajdu i reći, budi ću, ovak ćeš odlučiti na ustavno. Sram je, stidno je to. Prema tome, ustav se ne može promijeniti bez dvotrećinske većine, ustavni sud se ne može popuniti kad odu ovi koji ga više vidjeti nikada neće. Neki su i prestari, i pokvareni, i loši, da bi ga opet vidjeli, ali teško ćemo mi to riješiti na konvencionalni način. But I have a cunning plan, sir. Ok, hvala. Dakle, bez nasilja. Pozdrav iz Rijeke Pravde i Rijeke Smola.